38 tisuća kuna koje mu se uzelo jamcu, to je bio slučaj iz Agroobrtničke banke gdje sam uzeo 25 tisuća maraka kroz godinu dana da se taj dug vrati, ali među vremeno nije se ispoštovalo ovoga što je banka meni prevarala. Znači, ugovor je bio za godinu dana da vratim kamate i dug, što su oni napravili meni da sam ja za mjesec dana dobio 4000 kuna, da se mora to kao kamata. Eto, kao kamata. Ja nisam dobro valjda ugovor pročitao u nekom tom smislu i oni su možda valjda uvidli da ja nisam u pravu. Da bi se ja trudio vratiti tu svu glavnicu 25 tisuća maraka. A šta da kao, one su u stvari bile namijenjene za dug jednom opet kamataru. Pod prijetnjom, čak i u jedan sat u noći, budio me telefonom da 10 tisuća maraka moram donijeti, da će mi ne znam šta napraviti. A posudio sam 8 tisuća maraka gdje mi je bilo potrebno popravak traktora i evo neke slične pozdravštine na poljoprivredi, ali to nisam mogao ja u tom vremenu ispoštovati, tako da je mene još ti 10 tisuća maraka odredio kao kamatu. I onda sam evo u Agroobrtničko uzeo te novce, ostatak od 10 tisuća maraka, to sam namijenio u poljoprivredno zemljište, posadio 21 rak kukuruza, da bi iz tih te proizvodnje mogao vratiti to banci. A bilo je neke stoke i tako dalje. Ali međutim, to je trajalo neko vrijeme, neki 5 godina. Banka je ušla u stečaj, što je nakon 5 godina, znači oni se nisu slagali sa glavnicom, već su oni kamatu pripisali jamcu da plaćaju na 36 rata. Njemu je bilo oduzeto 36 rata, neki 40 tisuća kuna. Ja sam u početku ispoštivao u vremenu nekog vremena, mi to stalno bilo, kada mu je bilo oduzeto, ja sam mu vraćao nekoliko puta, 1200 kuna, onoliko koliko su njemu oduzeli od mirovine. Ali opet neko vrijeme, nekih mjesec, dva, da je opet nije išlo, ne znam zbog čega. I tako da je on u tom vremenu koristio moje dobro namjere, što je ušao ovdje sa jednim kolegom, čak i meni poznatim kolegom, što mi je došao prijeti, došao me izazvati, jednostavno isprovocirati da sam ja nakon nekoliko vremena morao malo postupiti ostrije. I on se na to razljuti i otiše van i to mu je bila možda neka njegova taktika da me on da na sud. Što sam ja isto ovoga se zabrinuo kao kolega, kao najbolji prijatelj, i nije bilo volje da se dogovorimo, da kako ja to vratim. Evo, sada 38 tisuća kuna, ovih 5-6 godina, dugovi kao ne znam koji, što to znači od odvjetnika, on kao da je kupio meni tu moju kuću za 80 tisuća kuna. Ja uopće ne znam kako je on to kupio, niti mi je bila prikazana, bila kako potvrda o kupnji, bilo na neki način javnog bilježnika, on je to samo preko odvjetnika, ono kako ima i to rade, to se jako dobro zna. Vi zapravo cijelo ovo vrijeme od kada se to sve počelo događati, samo čekate zapravo dan kad će vam kuća biti oduzeta. I kako se zapravo vi sad u ovim trenucima... Kako se, na nevojte mi govorite, evo kao i onaj prvi trenutak je sa znanjem živoga zida, što su došli kolege, cijelu noć su bili uz mene, a pogotovo sad, cijelu noć nisam spavao, ali ono, stalo sam nekom očekivanju i nije mi jasno šta oni zapravo žele. Da nije bio sad prisutan dogovor na koje načine sve, ne bi bilo krivo, evo žena i ja zajedno idemo da se dogovorimo šta je po sredi, šta oni odugovlače, zašto oni mene i 308 tisuća kuna na 90, u stvari na 160, pa 160 na 90, da moram to godinu dana vratiti i to po nekom prijetnjom, neki opet ugovor se mora potpisati. Ja ne znam da li sad nije dosta, već onako je on to uzeo tu kuću, šta sad dodat na neke ugovore, slagat, jamac biti moja žena pa neko drugi, s menom se neće razgovarat, jer ja ne dolazim u obzir.